Dobar dan svima, hvala što ste došli. Danas smo ovdje ispred Doma za starije osobe Ksaver, gdje ćemo nastaviti jednu tradiciju, a to je da grad dariva pred božićne i pred uskršnje praznike sve svoje korisnike gradskih domova za stare i nemoćne, tako da ćemo tu tradiciju nastaviti i danas pred uskršnje praznike. Podijelit ćemo jedne, ajmo reći, simbolične, opet rekao bi, bitan znak pažnje, poklone. I evo, ako ima tu možda nekih pitanja na tu temu, bi odgovorio prvo na to, a onda bi rekao još jednu vijest koja vjerujem da će razveseliti sve starije sugrađane u Zagrebu. Prvo da... To su uglavnom paketi različite hrane, prigodne, higijenske potrepština, znači nešto što će im svakodnevno, ajmo reći, sigurno dobro doći. Sve starije sugrađane grada Zagreba jest da ćemo u petak na javno savjetovanje poslati izmjenu odluke o socijalnoj skrbi. I ono što je jedan od najbitnijih elemenata te izmjene odluke o socijalnoj skrbi, koja će kasnije ići na gradsku skupštinu, jest izmjena pravila vezano za besplatan javni prijevoz za starije osobe. Naime, jedna od ključnih mjera borbe protiv socijalne isključenosti starijih osoba je subvencioniranje javnog prijevoza od strane grada Zagreba. I mi smo prošle godine povećali cenzus za umirovljenike kako bi što više njih upalo u mjeru gdje im se plaća besplatan javni prijevoz. Znači, tako smo povećali, tim povećanjem cenzusa smo obuhvatili još oko 20.000 starijih građana kojima grad Zagreb pokriva besplatan javni prijevoz iz proračuna. Stariji od 65 godina u gradu Zagrebu će imati besplatni javni prijevoz koji će se subvencionirati iz gradskog proračuna. To je dodatnih 100.000 ljudi, to je ukupno gotovo 160.000 građana grada Zagreba. Znači, konkretno 158.500. Za usporedbu, cijela populacija, cijelog Splita je oko 160.000 građana. Znači, za njih ćemo omogućiti besplatni javni prijevoz po uzoru kako to su napravile već mnogi drugi europski glavni gradovi. Takva je situacija u Lisabonu, to isto tako, takvu mjeru imaju u Madridu, takvu mjeru imaju u Ljubljani, u Pragu, u Budimpešti, i tim europskim gradovima će se priključiti i grad Zagreb. Stvar je isto tako da ćemo napraviti dodatna ulaganja u javni prijevoz. Podsjetit ću da smo kupili i da su došli 65 novih autobusa. Kupit ćemo još 100 autobusa na obnovljive izvore energije. Znate da smo kupili 11 rabljenih tramvaja i da smo kupili 20 novih tramvaja koje očekujemo da se isporuče u sljedećoj godinu dana. A sada ću evo prvi puta i obavijestiti javnost da idemo u kupnju još 40 dodatnih novih tramvaja. Inače, cijena jednog novog tramvaja je cijena jednog manjeg dječjeg vrtića, oko 2 milijuna eura. To košta jedan tramvaj. Znači, povrh ovih 20 koje smo već naručili, koje ćemo sigurno kupiti i platiti to iz EU fondova, idemo u kupovinu još 40 novih dodatnih tramvaja. Evo, i prije nego započnemo s programom, pozvala bih našu ravnateljicu doma, gospođu Snježanu Bubenik, da nam se obrati s nekoliko riječi. A ovdje, vjerujte mi, su ljudi koji jako dobro znaju kako se treba dočekati gost. Oni se znaju pridržavati svih tih dobrih starih pravila, dobrih starih ustaljenih regula koje nikako ne zaboravljaju. To je generacija koja je jako puno u životu davala i daje, a na nama je evo sad da vidimo kako im možemo vratiti. Dobar dan svima, meni je stvarno uvijek jako, jako veliko, ne zadovoljstvo, nego radost doći u bilo koji gradski dom za stare i osobe, zato što se uvijek osjećam jako dobrodošlo i osjećam tu jednu iskrenu radost koja moram reći da ne samo, ja znam da to vama puno znači, ali vjerujte mi, meni znači još puno više, jer me napuni to jednom dobrom energijom za neke daljnje radne izazove. Vi znate vrlo dobro da je tradicija, duga tradicija, da grad Zagreb daruje svoje korisnike gradskih domova za starije osobe, pred božićne i pred uskršnje praznike, a ja sad već imam
jednu isto lijepu tradiciju, da uvijek to radim barem u nekoliko domova svaki put pred Uskrs i Božić osobno. Znači da dođem osobno barem u nekoliko doma pred svaki Božić, pred svaki Uskrs od kad sam gradonačelnik. Evo danas sam ovdje s vama u Ksaveru. I za početak bih htio isto tako zahvaliti ravnateljici, želio bih zahvaliti svim zaposlenicima Doma za starije osobe Ksaver, koji se tako, vjerujem, lijepo brinu o vama. A svi ljudi koji rade u gradskim domovima za starije osobe su stvarno ljudi koji to rade, ja vjerujem, od srca, ne zbog plaće, nego zbog stvarno toga što vole taj svoj posao. I ja vjerujem da ih vi isto tako nagradite u tom njihovom poslu sa jednom lijepom riječi hvale, lijepim pogledom i vjerujte da im to isto tako jako puno znači. Gradski, ne?